I dobrodošli Skyviveri u još jedan vlog. Znači, večeras ćemo da radimo trening leđa, ekipa već čeka. Idi nađi neko auto da ga zaganjamo. Ajde, sad ćemo. Sad ćemo. E, idemo sad. E, uhapsit će nas. Sklonjaj se s druge strane. A? Odlično, odlično, volim kad ljudi treniraju. Idemo sad se zagrijati. Prosuli smo vodu, sad ćemo da brišemo, je dosta ovo papira. Smiju ovaj belaj. Taktika, zeko pije mlijeko. To je to, to je to. Zaključaj. Ajmo zaključaj. Stegni. Laganije puštaj gore. Op, op, koć, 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 latom, koć, latom. Bravo. Koć, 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 koć. To je to. Koć, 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 koć. Šta? Čupa liđa, čuveću kuću. Jel grč? Ajde veliki, nemoj se tu grčit. Nije ovo taktička da napijem malo liđa. A ja, ma... Za kameru, dobro, evo, evo zoomiram, evo, gledaj ti toga. Čup, razim liđa. Evo i Šaba navija za tebe. Pogledaj kako je uslikano čovječe. Ko da je on diže sad to, znaš, tu su neke kilaže. A kad malo bolje pogledaš, ovo je ovdje petica. Ali ono nju uslikalo, ja rane kod je 20. I on misli sad on jak. Nije on jak. Kak je on jak? Mi smo jaki, ajmo. Kao što vidite, danas radimo trening. Leđa, ne možemo puno pričat, ali eto pokazujem koliko god možemo. Ljudi imaju dosta šaritane. Ovo je moj trening, znači ne znači da je perfektno tačan, ni da je perfektno pogrešan. Možda bi pogrešan, ne može. Perfektno pogrešan, ne to smisla. Znači, ovako ja prilike krećem trening, radim lat, zagrijajem se na vratilu, počinjem sa lat mašinom, onda malo suzim, znači radim povlačenje, ili radim veslanje sa šipkom,
u ovom trenutku smo, u ovom treningu sam uzeo vježbe za leđa, otprilike i s pravicama, zato što je malo lakše pokazivati, snimati tako to. Sad radimo, znači, unutrašnja leđa, grčenje. Kasnije ćemo se prebaciti na još jednu vježbu, vidjet ćemo koju, vjerovatno malo ove lakše, malo ove, kako bi rekao to, estetične vježbe, ako mogu tako nazvati. Malo ono, ljepši vježbice, manje kilaže, ali ono, sitno ubijanje mišića. Radit ćemo još jedna, dvije vježbice leđa, to ćemo vam snimiti. Sljedeći video ćemo da radimo ramena i trapez. Odlučio sam da snimim sve grupe mišića, kako radim, kako treniram. Radit ću više vrsta treninga, znači ovo je jedna vrsta treninga. Sljedeći trening leđa mogu raditi sa drugim vrstama vježba, znači gdje mogu raditi to dizanje donja leđa. Da, donja leđa ne smijem zaboraviti, nikad ne smijem zaboraviti. Znači radit ćemo sa šipkama, radit ćemo sa buticama, žaganje, dosta vježbi sam može snimiti, pa eto, vidimo se. Hajde, šta si otkazao sad? Hajde. Ja, kiči. Jo, ti bali. Znači moraš zakućavati ovo skroz. Moram soft nogu otvoriti. Top može sad. Moraš soft nogu. Ovo čuvaj. Ovo moraš čuvati ravno, bravo. Sad zakućaj, nemoj povijati. Aha, je svio kako je teže. Čuvaj to ravno. Aha. Ja. Ajme. Donja leđa čuva ravno. Stavi manje. Odmah smanjuju, znači ne radiš pravilno. Odmah manje, bravo. Ajmo ponovo to. Ovdje moraš da grčiš svjesno. Ovdje. Pazi, nemoj ovdje se povijati. Isprs se. Bravo, prsa naprijed. Sad. Bravo, ne savijaj se. Vježbaj. Ući vježbu to. Ajde. Radi. Pazi na lopatice. Pazi. Pusti, dobar, pusti. Moraš da učiš, da vježbaš svaku vježbu pojedinačno. Jel vidiš kako ti ramena idu i onda čupaš ovako? Prsa cijelo vrijeme tu. Ajde sad, lajno, Osjetni stizanje, gore. Malo podijel koljena, da bude lakše. Zapamti taj položaj. Jer se zapamti sve što je razlika između tu i tu. Jer lomiš li, sad liš. Ako ne možeš tako stavati, znači odmah veliko to radi, smanji. Jer nije bitno je sad da radi. Sad radi, sad zaključaješ ovaj. Bravo, sad radi, evo. Još su nam ostala donja leđa, nećemo raditi to dizanje, radit ćemo ovdje ovo prebijanje, preklapanje, kako god hoćete. Ako ljudi ne znaju raditi, čovječ, oni se dignu ovako. Uvijek hoću u drugi univerzum raditi donja leđa. Beraba. Boli. Najgori dio s ovom vježbom je kad završiš, ne znaš u koji položaj da staneš.
na koji god kuk se nasloneš, boli, raskida. A znaš šta mene raduje? Kad treniram s nekim, pa znam da će i njeg bolit. Da nisi jedini. Nisam jedini. I tebe će bolit, i tebe će bolit, i tebe će bolit, i mene će bolit, i tebe će bolit. I ruke, pogledajte. Že ovako? Pa ja, nas dvojica stavili ruke na prsta, on stavio na leđa. I tebe će bolit. I tebe će bolit. Sad ljudi misle da si ti neka zvijezda, čovječe, ovdje fitnessa, ja snimam, on radi, znaš ovo, ono, pratite kamera. Taj, gledaj ovo. Teška kilja malo. Pratite kamera, taj. Hajde, rad prsa, vidi. Evo. Svi ovo ubija. Ko kaže da ne moš prsa raditi? Ja, a ovo dole, zašto je ovo dole? Ovo. Staviš, ne, ovdje ja stanem. Ne, ovdje ja stanem. I onda sad ti radiš prsa sa mnom. To. To, opterećenje. Bježi, pogin. Sad ćemo malo da se družimo. Ja i ova ovdje. Ljubav tvoja. Ljubav. Jedino tijegove smijem u ženskom rodu čuvati. Neće fokus. Nije vezi. Nek bude misterijum. Ide kamera kroz džunglu, našla je jednog Tarzana. Evo kako Tarzan trenira. Na trbi. Evo, objećao se na trbi. Ljudi, tako mi smo završili trening. Završili smo, znači, donja leđa, radili smo srednja leđa, radili smo latissimus, radili smo sve vrste vježbi koje trebamo. Ako vam se sviđa ono što mi radimo i ako želite da vidite sljedeći treninge, znači ramena i trapije, što planiram da snimam sljedeći put, znači like, komentar, subscribe, share, sve što možete uraditi za podršku. Vidimo se.